Ovako, uvijek možete sebi predbaciti da ste mogli nešto napraviti više, ali bolje biti realan. Ja ću vam ispričati jednu sekvencu koja mislim da je ilustrativna za naše građane. Zemlje koje su pristupile takozvanom Višegradskom ugovoru, to je početak CEFTA, Srednjoevropske zone slobodne trgovine. To su vam bili Poljska, Mađarska, Češka i Slovačka. Tad je na putu tom se priključivala Slovenija. Ja sam bio mladi ministar, došao sam, dakle, mislim, u rujnu, a u listopadu sam išao na prvo svoje putovanje u inozemstvu kao ministar. To je bilo malo mjesto iznad Virovitice, na mađarskoj strani, Barč se zove, i sastao sam se sa njihovim ministrom za međunarodne gospodarske odnose, Kadar se zvao. I stvorio se jedan vrlo srdačan odnos i ja sam njega zamolio, bio gospodin sigurno jedno 40 godina stariji od mene. Ja, oni Znači, s bili mi, bogatim iskustvom, je li e, tako? bili vi nama, Mađari, mogli pomoći da se mi priključimo vama u CEFTA. Naime, moja cijela koncepcija je bila da tada okupirana Hrvatska se nađe u tom bloku zemalja i zapravo iziđe iz ovog kolopleta jugoistočne Europe i tih trauma Jugoslavenske federacije. Ne samo da je on to prihvatio, nego rekao da će oni sve poduzeti, a u to doba niz uvjeta koji su se kasnije postavljali pred Hrvatsku nisu ni postojali. Nego mi je rekao i dogovorili smo se da ćemo graditi autocestu Budimpešta-Zagreb-Rijeka i željezničku prugu Budimpešta-Zagreb-Rijeka. Ja sam bio najponosniji i najsretniji čovjek na svijetu, ne kao ministar, jer sam mislio da smo uspjeli demontirati ideju Jugoslavije i napravili jednu europsku Hrvatsku u Srednjoj Europi, u kojoj je Hrvatska mediteran te Srednje Europe. Došao sam u vladu i sad ne mogu kazati jer bi bilo nepristojno, kojim je direktno rečeno, ali otprilike ovako. Ti si otišao tamo organizirati tu podvalu da bi se digli slavonski seljaci i da bi se srušila vlada, hoćeš sjest na mjesto. Mjesto to, to i to. Ja sam, to vi ne možete osjetiti tu bol, tu razočaranje, tu nemoć kad znate da radite nešto dobro. Ali ono što je bilo najgore tad izgovoreno, na tom skupu gdje su bili ključni ljudi, bilo je rečeno neće Hrvatska preko ruskih satelita u Europsku uniju. Mi ćemo direktno. E sad, ti ruski sateliti se zovu Poljska, Češka, Mađarska, Slovačka, Slovenija. I da koji su u Europskoj uniji? Da ne govorim da su danas jedna i Rumunjska i Bugarska, koje objektivno po ničemu to ne zaslužuju. Pogotovo ne ispred Hrvatske unutra, a mi smo na repu događaja. I ono što posebno boli, da smo to tad napravili, ne bi bili u ovom teškom položaju u arbitražnom postupku prema Sloveniji, koji je danas spašavanje kože. Jer bi jednostavno razgovarali na drugi način. Ta tema ne bi bila tema. Zato vam govorim, moglo se uvijek napraviti više, ali u politici vam je tako, doživljavate poraze. I ti porazi vas jednostavno, možete se povući, možete na barikadama poginuti, imate 100 solucija, jeli, ali ne možete nikad kazati, evo, to je jedna ravna linija, ja ću se svrstati na jednoj strani linije, a vi ste drugi na drugoj. To je uvijek neka realna neka kalkulacija, neka igra, je tako? Ali pa iskustva bar imate. Jedna politička. Pa, čujte, mislim da imam životno iskustvo i sreću da sam stasao profesionalnu karijeru, gradio u godinama kad je socijalizam dobio jednu potpuno drugu dimenziju, to je kraj 80. godina, kad je bio puno slobodniji, jer čujte, ja kao neko ko nije bio član partije, recimo početkom 80. ne bi imao šanse popeti na mjesto pomoćnika generalnog direktora. A kao nečlan partije sam to mogao 89. Dakle, to je bila sretna okolnost. A druga stvar, nesretne godine za Hrvatsku rata su bile jedinstvena prilika za jednog mladog čovjeka da se afirmira, da mu se otvore neke mogućnosti koje možda nekom mladiću danas ili djevojci koji su 30-godišnjaci, danas su ipak stabiliziranijim uvjetima bi teže bilo postići. Jeli? Znam, kad sam došao direktora Dalmacije Cement, niko nije htio uzeti to mjesto jer je firmi bio otvoren stečaj. Ali ste izvukli Dalmacije Cement, je li tako? Hvala, jesam i evo, zadnjih 10 godina je među 5 najuspješnijih hrvatskih kompanija. Mogu li se vratiti na još jedno vaše pitanje, jednu vašu izjavu? Vi znate igrati i s lošim kartama. Dajte to nam pojasnite, jer to znači da ste dovoljno jaki da nas možete izvući iz ove krize ili nešto drugo ste mislili? Ono što sam rekao, sam ništa. To je bilo naivno da isto kažem sam mogu, ali mislim da znam i kad se karte naoko izgledaju loše, koji igra karte dobro zna, da mogu odigrati tako da kratkoročno olakšam sebi situaciju, a dugoročno pravim strateški uspjeh. Jeli? To je otprilike u tom smislu bilo. Bilo je puno situacija kad od banalnih situacija koje se srećete u svakodnevnom poslu do nekih politički složenijih situacija. Ne možete garantirati da ćete uvijek to uspješni, to je teško reći. Ali evo, ono što vas kritične situacije u životu ili teške situacije u životu nauče, a to je da ostanete hladni,
i da povlačite racionalne poteze bez nervoze i bez panike, što je u životu iznimno važno. Što bi se rekao sa onom pokeraškom facom, je li tako? Poker lice. Recimo tako. Gospodin Vidošević, kako se mora oživjeti Hrvatska? Kako bi vi to napravili? Naime, to nam je sad u ovom trenutku najveći gorući problem. Svi znamo da je svaki građanin Hrvatske zadužen 10.000 eura. Ogromna suma novca za tako malu državu. Pa, evo, sad sam, bio sam jučer, ne znam, mislim, na radiju Biokovu u Vrgorcu, pa sam rekao nešto ću ponoviti vama. U Hrvatskoj vam je prilike ovako, u Mramontovoj ulici u Splitu imate, ili evo ovdje u Džokeru smo, imate 5 najboljih lokala, a držite ih zatvoreni. Niti ste ih iznajmili, niti ste ih zaposlili. To je prilike Hrvatske. Imate jadranske luke, imate slobodne zone, imate zračne luke. Istina, Bog fali nam jedna velika teretna zračna luka u središnjoj Hrvatskoj, ne za Hrvatsku, nego za širi regionalni prostor, jer tereti jednostavno nemaju prostora od Beča do Londona i neko će to napraviti. Prema tome, bilo bi dobro da napravimo mi. Pa imate, rekao sam, autoceste, željezničke pruge, telekomunikacijske sustave. Dakle, osim toga, Hrvatska vam je na svaki 20 do 50 km imate po neku staru industrijsko područje. To nisu ove nove industrijske zone, nego stara industrijska područja, kao što vam je Omiš, Dugi Rat, ovdje Split, Trogir, kao što je bio nekad Sin, do Bacetinke, Dalmatinke, pa tako idete sve prema Šibeniku, Tefu, TLM-u, tamo najčešće tih industrija više nema. To je one su ugašene, nestale su praktički, uništene su. To ću vam lako odgovoriti. Hrvatska je sa svih 80 milijardi koje sam vam spominjao uloženog ili potrošenog novca u zadnjih 13 godina sa industrijskom proizvodnjom manjom nego prije 25 godina. Ali to je posljedica našeg stila života. Kad vi gubite motivaciju za stvaranje i rad, jer vas jednostavno neko umrtljuje dajući vam novac, vi nakon nekog vremena se naviknete na taj način života i više se ne borite. I to se zapravo nama dogodilo. Ali sada se vratim na ovo što ste me pitali. Dakle, kad gledate tako, počeo sam vam od Dugog Rata ili Omiša, pa pođete u cijelu Jadransku obalu, pa idete na sjever do Čakovca, pa onda Dravom do Osijeka ili Savom dole do Županje, vi imate stalno takve industrijske mjesta koja su nekad bila snažni industrijski centri, danas nisu. Ali to je silni kapital. To je otprilike kao da kupujete plac za vikendicu koji ima sve na parceli. Dakle, ali kako to nismo uspjeli zadržati? Kako smo to sve prodali? Kako je to sve uništeno? Nije većina toga, ipak nije prodana. Mm-hmm. Nije u tome problem. Problem je što nismo uspjeli privući investitore. Domaće i strane. Nama je odnos prema investitoru kao prema nekome koji će doći nešto uzeti. Umjesto da ga respektiramo kao osobu koja će nešto donijeti i stvarati. Istina Bog, imali smo i loših iskustava. Prije svega prodaja bankarskog sektora. Pa i niz drugih sektora koji su prodani pod pritiskom tog jedne gotovo histerije da moramo privatizacijom postići veću efikasnost. I strani kapital onda u pravilu preuzimao naše tvrtke radi našeg tržišta, ne da bi ih iskoristio kao odskočnu dasku za širi regionalni prostor. I to je ozbiljan problem. Nama trebaju, to se greenfield investicije, dakle one investicije koje počinju od početka. Ali da biste dobili te investicije, onda ne smijete sjediti ovdje u fotelji i čekati da investitor dođe. A ne daj Bože mu promisliti, pitati, daj nešto i meni. Ono, kako bi neki našli IMT, ima mene tute. Jeli? Dakle, to ne smije biti sustav funkcioniranja, nego vi morate ići prema investitoru, nuditi mu uvjete, pokazati da je Split bolji od Šibenika, Šibenik bolji od Zadra, Dalmacija bolja od Slavonije, Slavonija bolja od sjeverozapadne Hrvatske, Hrvatska bolja od Mađarske. Dakle, to mora biti pristup i onda se može puno naprijed, jer Hrvatska objektivno, ovo što sam vam nabrojio, ima što druge zemlje u širenom okruženju nemaju. Dakle, nemaju te temeljne pretpostavke, dakle ono što je izgrađeno, nešto moramo graditi. I tu se mora pokrenuti cijela utakmica. Naravno je tu uloga predsjednika Republike možda ključna, jer on kao neko ko nas predstavlja u svijetu, on je slika nas. Da, i mora dovesti investitora, je li tako? Između ostaloga mora dovesti investitora. Možemo li napraviti samo jednu paralelu? Rekli ste ovdje se nalazimo u Joker, je li tako? Bivše mjesto, znate sami, Splita ste, stara Jugoplastika koja je bila ponos neke poljoprivrede, neke privrede koja je donosila novac, koja je zapošljavala puno ljudi. Ne. Sad je više nema, propala je. Da nam se to opet nešto ne dogodi ili možemo to opet promijeniti i možemo napraviti novo? Naravno da je Jugoplastika bitna bila za ovaj grad, 10.000 ljudi je živilo od nje i naravno da se potrošnja sve generiralo oko tih 4-5 velikih sustava od nekadašnje Dalmacije Cement, pa brodogradilišta Jugoplastike, Dugog Rata, Trogirskog škvera i da ne nabrajam dalje. Dakle, cijeli industrijski kompleks je zapravo slomljen i dogodilo se što se dogodilo sad za prolivenim mlijekom, nažalost ne možemo plakati. Ali
Ostala je temeljna vrijednost prostora u kojem je ta industrija djelovala i sad je pitanje kako, ovo što ja govorim, stalno privući novi biznis. Ne stari, stari ne možete obnavljati, to je prošlo svršeno vrijeme. Znate, Hrvatska je izgubila neke poslove koji su puno gori nego u plastike. U plastika je problem Splita, ali mnogi vaši slušatelji sigurno ne znaju da je Hrvatska bila 80. godina među 5 zemalja u svijetu koja je proizvodila čipove. Dakle, ne, to ne znamo, da. A to smo pokopali kao da nikad nije postojalo. Njemački inženjeri su još krajem 80. u Prvomajskoj učili i preuzimali alatne strojeve koji su radili u Zagrebu. U Jugoturbini su radili Rolls-ove motori, odnosno dijelovi motora za cijeli istočni blok. Ovdje u Splitu se radila podmornica.